Dobrodošli u Promjenu okvira, emisiju koju ukazujemo na neke od ključnih društvenih fenomena sadašnjice, te na njihove političke i ekonomske uzroke i posljedice. Ilustrirat ćemo ih u kontekstu aktivnosti civilnog društva i van institucionalnog programa političke edukacije. U 27. epizodi pogledajte prilog na temu demokratizacije umjetnosti, u kojem govore Nikolina Pristaš, članica izvedbenog kolektiva Bad Company i nastavnica na odsjeku za ples Akademije dramskih umjetnosti u Zagrebu, povjesničar umjetnosti i pjesnik Miklav Škomelj, članica kustoskog kolektiva Blok Ivana Hanaček i Goran Pavlić, predavač na odsjeku za dramaturgiju Akademije dramskih umjetnosti u Zagrebu. U prilogu se bavimo demokratizacijom različitih vidova umjetnosti, materijalnim uvjetima umjetničkog rada u kapitalizmu, historizacijom autonomije umjetnosti i umjetničkog genija, tenzijama između građanske i revolucionarne umjetnosti, revizionizmom u povijesti umjetnosti te institucionalnom i van institucionalnom obrazovanju umjetnika. Interna i eksterna evaluacija jest barem u 20. stoljeću nešto što je stalno predmet prijepora i pregovora i teorijskih artikulacija, i ona kroz, ovisno o također o akademskim modama, o trendovima, o nekim nagnućima unutar umjetničkog pa i šireg polja, prevladava jedna ili druga opcija. Interna, internalistička ili esteticistička paradigma pokušava sagledati umjetničko djelo striktno unutar parametara koje ono samo postavlja, dakle unutar estetskih obilježja koje ono samo sadrži, a dok bi ova eksterna ili eksternalistička ili historicistička, kakva god sociologistička, bila ona paradigma koja se sa kulturnim artefaktima, pa tako i umjetničkim djelima ili kulturnim djelima, koja takva djela tretira kao rezultat nekih silnica koje su šire od samog umjetničkog polja. U vrlo rijetkim epizodama u povijesti, a to negdje počinje možda sa eminentnim trenom začetka moderne koje u svim tim pregledima negdje se locira u Baudelaire-a, dakle od kraja 1850-ih nadalje u pojedinim artikulacijama, u pojedinim kulturnim prostorima po prvi put umjetnost uopće kreće promišljati u odnosu na svoju autonomiju i u odnosu na uvjete koje je proizvode. Već od 19. stoljeća germanska povijest umjetnosti je vrlo jasno upućivala da se svaka umjetnička proizvodnja treba razmatrati u svom širem društveno-socijalnom kontekstu. Zatim imamo 50. godina, dakle Frankfurtsku školu, imamo i socijalnu povijest umjetnosti koja uvodi također upravo na tragu germanske tradicije, također jedan kontekstualni pristup, recimo Hauser, Antal su jedni od ključnih sociologa koji, ajmo reći, remete dominantne narative u povijesti umjetnosti. I ono što je najvažnije, dakle 70. godina se javlja cijeli spektar kritike, artikulacije i dominantnog narativa u povijesti umjetnosti, ne samo sa feminističkom kritikom, kulturalnom poviješću. Dakle, pojavljuje se Burgerova teorija avangarde i tako dalje. I ono što je jako važno je to, naravno, neprestano ponavljanje da umjetnost ne može biti odvojena od društvenih i socijalnog konteksta, da postoji nešto što se zove institucija umjetnosti i da ona na neki način je užasno vezana za dominantnu ideologiju i za materijalnu proizvodnju. Ta znanja koja teku kao rijeke ispod zapravo same prakse predavanja, odnosno podučavanja plesa, su tiha. Nastavnici često ne govore o tome od kuda im dolaze znanja, iz kojih nekakvih ideoloških okvira su proizvedene određene ideje tijela, kako one zapravo danas funkcioniraju, i to je zapravo nešto što je neki akademski okvir koji treba proizvesti taj tip znanja, da ne uzimaš praksu zdravo za gotovo, nego da shvatiš da je svaka koreografska praksa proizašla iz određenog socioekonomskog, političkog, društvenog okvira i reakcija je na nešto. Vezano za taj proces demokratizacije, znači, je pitanje kako predajete, da li predajete ples preko slike plesa, znači ja plešem kao učitelj plesa i onda me neko imitira i na taj način uči, ili uči na način da počinje razumijevati unutarnje procese i kognitivne, mentalne procese, kinestetičke procese, senzorijalne procese koji se događaju unutar mog tijela, da bi koji su u dijelu zapravo proizvodnji pokreta. Sada je prvo pitanje šta je politizacija i šta je onaj zaista neki politički, neka transformativna politička snaga jednog umjetničkog dijela, što nipošto nije jedno te isto. Sigurno je iluzorno ako bi
misli da samo, ne znam, da neka sa artikulacijama u području kulture, da je ovo zamjena za neke, za neke bazične ove društvene promjene, naravno, ali može se naravno mnogo da se artikuliše u toj bazi. Mislim, sigurno su ove stvari isprepletene. U Sloveniji, na primjer, čitavo polje kulture, mislim, je u stvari nešto što je financirano od države i totalno zaista odlukama nekih agencija, ministarska, čitava, čak ne postoji ni pokušaj da se nešto izvan toga organizuje ili veoma malo. Tako da je veoma, veoma interesantno, jer se onda neki, mislim, ljudi se veoma antisistemsko nekad počute, ali ipak osjećaju, ali ipak je čitavo polje nekako veoma uključeno u već sa samom tim financiranjem. To da je cjelokupni sistem utopljen i premržen sa heteronom, dakle da je cjelokupni sistem rada osnovan na heteronomiji rada, dakle da proizvođači nemaju kontrolu nad uvjetima svoje proizvodnje, kao ni nad vremenom, ni na sredstvima za proizvodnju, nego da je to u nadležnosti nekog drugog, po čijem se hiru ili taktičkoj ili poslovnoj odluci ti uvjeti mogu radikalno promijeniti, umjetnost, u artikulaciji Schillera i kasnije raznih drugih, nije htjela prihvatiti i smatrala da zapravo jedino kako može stasati je ne biti povezana nikako sa društvenom stvarnošću. Razmišljati o umjetnosti, u kojoj mjeri ona instrumentalizirana, da li je podređena didakticizmu, kao što se govorilo za socijalni realizam, dijelom je opravdano, ili za neku vrstu propagandističkih svrha, je zapravo drugorazno, ne nevažno, ali drugorazno pitanje, zbog toga što je prvorazno pitanje ono iz čega ove sva sljedeći problemi proizlaze, upravo to, u kojoj mjeri je o umjetnosti moguće govoriti kao potpuno autonomnoj domeni, ili je ona zapravo na ovaj ili onaj način također uključena u tu vrstu kapitalističke reprodukcije. Čak i Michelangelo, za koji se dugo vremena tvrdilo da je jedan prvi moderni individualistički slikar, čak ni za njega ne vrijedi da je bio lišen društvenih političkih konteksta svog vremena, znači na njega su utjecali njegovi naručioci, pape, on se nije mogao baviti kiparstvom s kojim se htio baviti, nego je bio primarno slikar. Također postoji neka mantra o tome da je on nije imao suradnike, da je sve on napravio sam i da je u tome njegov veliki genij. Trebamo imati na umu da je neko njemu morao plaćati dnevnice, da je neko kupio boje, da su te boje trebale doći u Rim gdje on radio, da su se puno boja dovodilo s Bliskog istoka, da su zbog toga postali ratovi, su postali niz veza i tako dalje. Ples treba prostor. Dakle, ples ne može biti bez prostora. I to je prva neka razina u kojoj dolazimo do problema, jer materijalna baza toga da možeš proizvoditi ples je manjkava. Otvaranje odsjeka plesa pri Akademiji dramske umjetnosti zasigurno je napravilo veliku promjenu, zato što je zapravo dalo, ako ništa drugo, na simboličnoj razini društveni značaj plesnoj umjetnosti kao praksi. Međutim, ono neka šira društvena, ajmo reći, širi društveni kontekst, niti obrazovni kontekst ne prati tu transformaciju još uvijek. Dakle, mi se s time susrećemo i na institucionalnoj razini, dakle na razini sveučilišta, i susrećemo se s time zapravo na razini problema kada naši studenti izlaze sa sveučilišta i onda je pitanje toga zapravo pitanje radnih mjesta, pitanje prostora za rad, pitanje financiranja tih umjetničkih projekata, pitanje distribucije tih pedagoga koje akademija proizvodi. Kad se umjetnost nekako reducira samo na ovo funkcioniranje u jednom socijalnom sistemu, može da gubi jedan oblik jedne emancipatorne funkcije koja je bila moguća čak i u onoj dvorskoj umjetnosti u nekom smislu, u višem smislu. Ako uzmemo, ne znam, Velázqueza, on pravi portrete ove kraljeve porodice, njihova reprezentacija i tako, ali on u neku ruku ipak kaže da je, ne znam, pogled onaj koji stvara neku figuru za kralja. Samim ovim procedurama njegovog slikarstva
preispitiva neku funkciju kralja, koja je naravno njegova umjetnost bila je uključena u onaj sistem reprezentacije, ali ipak je nešto otvarala. Veliki zadatak političke umjetnosti upravo je bio bi stavljanje ovih drugačijih koordinata, percepcije, koordinata kako mi promatramo svijet. I danas je baš ovo najviše nekako oteškočeno. Jedna umjetnost koja zaista ovdje nešto promijeni, ima mnogo više politička nego neka umjetnost koja je u okvirima ovih koordinata govori neke političke, ljevičarske i ne znam kakve parole. U Britaniji se 1710. donosi Statute of Anne, dakle Anin statut, koji je prva kodifikacija koja donekle tretira i regulira stanje s zaštite autorskih prava, ali zapravo te krajem stoljeća u Njemačkoj, gdje su se vodile najžustrije rasprave i najfilozofski, recimo tako sofisticiranije, dolazi do artikulacije onog što je danas temelj za zaštitu autorskih prava, naime činjenica da povrh svih materijalnih okolnosti koje ulaze u proizvodnju nekog umjetničkog dijela, ideja ili neka vrsta strukturne kompozicije, onaj originalni input kojeg daje autor, i na temelju toga i on ima pravo pledirat na dio kolača. I otud potječe i teza o autoru kao geniju, koju se dobar dio umjetničkih akademija, barem u Hrvatskoj, još uvijek čvrsto drži, a to je da je umjetnik jedna specifična instanca koja je, ako ste religiozan, Bogom nadarena, ako niste, na neki neobjašnjivi način, uspijeva pružiti novu formu dotad poznatim ili nenužno poznatim resursima, i da je ono što proizlazi, dakle umjetničko djelo, isključivo rezultat tih njegovih kreativnih sposobnosti. Ja dolazim iz konteksta gdje je zapravo 20 godina već radim unutar umjetničkog kolektiva. Znači, pitanje umjetničkog genija nije bilo pitanje za nas niti od samog osnivanja kolektiva, nego je zapravo pitanje ono proizvodnje umjetnosti bilo zapravo pitanje pregovaranja oko glasova i artikulacije nekih procesa subjektivacije i zapravo da, artikulacije različitih autorskih pozicija i ono pregovaranje oko toga kada si gore, kada si podrška i kada si ono, kada se te pozicije, kada kome trebaš da podršku ili kada trebaš primiti podršku. Ples kroz stoljeća prenosi zapravo određena znanja koja su vezana oko toga šta mi s tijelima možemo i šta mi možemo jedni sa drugima. I zapravo niko ne može polagati prava na ta znanja. Koreografi mogu polagati prava na specifične koreografske vokabulare i rješenja, ali van toga plesači dijele određeni korpus znanja i iskustava koji, kako bih rekla, čine neki temelj njihovog zajedničkog bivanja kad jesu u dvorani. Tako da neko sad kaže, aha, ovaj pokret je moj, ja sam genijalno izmislila taj pokret, to je apsolutno ono, smiješno zapravo u plesu. Tu unutaš nekim vrijednim iznimkama i donekle optimaciji u kritičkom sagledavanju, meni se čini da je dobar dio obrazovanja u umjetnosti od uvijek bio strukturno čvrsto ukotvljen u elitističkom poimanju umjetnosti. Katja Praznik to pokazuje koliko se i u jugoslavenskom socijalizmu jako teško umjetnička produkcija, široko umjetničko polje odvajalo od buržujskog samorazumijevanja umjetničke produkcije pa i kulturne produkcije kao nekako po samoj svojoj prirodi superiornije spram ostalih segmenata društva. Kako još funkcionira revizionizam u povijesti umjetnosti? Naprimjer, na tom neprestanom inzistiranju na Bečkoj školi povijesti umjetnosti koja se isključivo bavi formalnim karakteristikama, koja zapravo zanemaruje tu naravno društveni kontekst, materijalnu proizvodnju. Kad se uzme, ne znam, slika zelenog kadra Krste Hegedušića koji govori o teškim uvjetima, ne znam, života na selu, i onda se govori o komplementarnom kontrastu, a ne govori se o tome da koji su bili problemi sela, da agrarno pitanje nije bilo riješeno, da ne govori se da je, ne znam, Krsto Hegedučić bio nećak Kamile Horvatina, koji je bio jedan od osnivača Komunističke partije Hrvatske, koji kasnije istradao u čistkama 30-ih. Ne govori se da je Krsto Hegedušić sa svojim ujkom hodao po svim radničkim protestima, da je prva angažirana slika Krsta Hegedušića zapravo jedna mala grafika
koja se zove Susret komunista u Novoj Vesi, gdje pokazuje jedan radnički, ilegalni i prikriveni radnički dogovor među radnicima i pripremanje jednog štrajka u trenutku kad je političko organiziranje zabranjeno, u trenutku kad je komunistička partija zabranjena, u trenutku kad imate gomile političkih aktivista u zatvorima. Ono što branim nije autonomija u smislu, ne znam, umjetnosti kao neke građanske institucije, već upravo na ovom području neke forme. Sjećam se sada na Alejandru Pisarnik. Ona ima u jednom intervjuju, ona kaže, ne znam, problem političke pesme nije samo to da je to loša pesma, već da je to i loša politika. I veoma slično izjavu sam onda pronašao u ovim zapisnicima iz ust Borisa Kidrića. Borisa Kidrića, gdje mu jedan umjetnik mu piše, ako bi ti, ne znam, uzeo jednu dramu i onda bi je nekako sa nekim takvim deklarativnim stavovima nabio, mi smo dobri, oni su loši, ovo bi bila umjetničko loša drama. A onda kaže Boris Kidrić, pa ne bi bila loša samo umjetničko, bila bi političko loša. Jedan od oblika depolitizacije je, može se događati upravo na toj razini na kojoj se događa i deklarativna politizacija, i naime ovo je baš to, da nekako primimo da je kod umjetničkog dijela ovo samo dijelo identificirano sa njegovom deklarativnom intencijom. A mislim, suština materialističke analize bila bi upravo da ovo ne primimo, ne? Ali to je jedna od postavka savremenog umjetničkog sistema, da se nekako identificira nekako namjerno izjavu, deklarativnu izjavu kao suštino nekog dijela. Dakle, ne znam, ovo je dijelo levičarsko jer se pozicionira kao, ne znam, levičarska izjava i tako, ali neka materialistička analiza bi tu neku samu formu izjave nekako više trebala da analizira. Umjetnost neće mijenjati svijet na način kao što to čini konkretna politička akcija ili ono, dakle, aktivizam ili pokušaj toga da zapravo kroz polje političkog mijenja. Što ne znači da umjetnost nema, da ja ne vjerujem da umjetnost nema neku malu moć da mijenja svijet, ali ako postoji neka transformativna ono, moć umjetnosti, onda je to više zapravo u smjeru mišljenja umjetnosti, pa tako i plesne i kazališta, i ples ja smatram kazališnom umjetnošću, pa ga na taj način niti ne odvajam od kazališta. Znači, da mijenja uvjete na kojima se mi zajedno susrećemo u tom kontekstu kazališta. Problem je samo u tome što zapravo su naši odnosi u konvencionalnom kazalištu automatizirani. Dakle, vi dođete u kazalište, postoji neka razina očekivanja oko toga šta će se sada dogoditi ili ono koji su neki ono odnosi, a postoji taj neki moment u kojem autori koji stvaraju ples, stvaraju kazalište, mogu odgoditi taj trenutak prepoznavanja čim dulje. Dakle, da ne potvrđujemo sliku svijeta kakvu već znate ili sliku teatra kakvu znate, nego probamo stvoriti neke nove uvjete u kojima se mi možemo susreti na neki drugačiji način, stvoriti neki, ajmo reći, neko pitanje oko tog našeg kohabitiranja unutar tog prostora. Bad Copman već 20 godina radi. Imali smo projekte koji su bili striktno u kazalištu i onda shvaćaš da zapravo, zavisno o tome kojoj instituciji radiš, to ti negdje definira profil publike. Jer to definira visina ulaznice, definira to ko može platiti sebi tu ulaznicu, ko ne. Do 90-ih godina, kad se padom željezne zavjese i nekom reartikulacijom ovog beskonačnog polja slobode, kako je Fukuyama smatrao, pa se vrlo brzo opovrgnuo, kultura se smatra kao onaj jedini format povlaštenog ozbiljnog tretmana problema. I zato se, recimo, i za vrijeme hladnog rata jedino što je bilo slobodna cirkulacija, u nekoj mjeri u maloj, ali ipak, je bila na kulturnoj razini, jer se smatralo da ako su već političari divljaci iz Rusije, Poljske, dijelom iz Jugoslavije, kulturnjaci su upravo oni sa kojima se može postići dijalog. I ona je savršeno zapravo pasala u ovu habermasijansku paradigmu racionalno trezvenog dijaloga, koji zapravo potpuno reže svu domenu društvenog konflikta i pretvara u neku vrstu, upravo u najčešćoj frazi, kulturnog dijaloga. Vrhunac takvih
po mom sudu tlapnji su Rancierova zagovaranja koja su našla na sjajan odjek u svim umjetničkim krugovima o tome kako je najradikalnije političko polje upravo umjetnost zbog toga što ona reartikulira društvene odnose i ona daje onaj prostor imaginacije koji se tobože iz društvenih znanosti ili refleksije o društvu, o ekonomiji, o politici, bilo čemu, nestao i sklapio. Više mi se sviđa pozicija jednog umjetnika kao što je bio, ne znam, Cezar Valjeho, koji je bio veoma angažiran čovjek, predan ovom političkom radu, ali on nije uopće imao potreba da će on svoju poeziju staviti na raspolaganje nekim političkom pokretu. On je više od toga voleo da u neko vreme uopće nije pisao poeziju i je pisao direktno političke tekstove. Tu mi je zanimljiv primjer zemlje, dakle Udruženje umjetnika zemlje iz međuratnog razdoblja, upravo zbog toga jer su oni pronašli način ne samo da u svojoj umjetnosti govore o potlačenim društvenim slojima, oni također govore u svojem vremenu o takozvanom četvrtom staležu, tu naravno misle na međuratni proletarijat u vremenu intenzivnog razvoja kapitalističkih odnosa, industrializacije. Velika moć tog njihovog rada je to što oni nisu samo radili reprezentaciju teških uvjeta života, nego su zaista radili na terenu. Oni su počeli raditi sa seljacima, otišli su 1930. prvi puta u jedno podravsko selo u Hlebine, gdje su počeli raditi takozvani slikarski kružok sa seljacima, gdje su poticali seljake da slikaju svoju društvenu stvarnost, svoje teške uvjete. Kad razmišljamo o buržoaskoj umjetnosti u međuratnom periodu, to je svakako egzemplarni primjeri su zaista slikarska produkcija, recimo samog Ljube Babića koji slika aktove, pejzaže. Dakle, to je umjetnost koja je predodređena da funkcionira, da se reprezentira unutar buržoaskih stanova, kao neka vrsta estetskog lijepog objekta koja zapravo je na neki način i klasni i statusni simbol. Dakle, ona funkcionira preko umjetničkog tržišta i zamagljuje klasne sukobe koje postoje u društvu. S druge strane, dakle, ta opozicija je bila, dakle, umjetnost koja je bila lako drugačije distribuirana, koja se nije vrtila samo po izložbenim prostorima i reprezentacijama, koja je mogla kolati dakle, na drugačije načine kao grafike, koja se mogla puno lakše distribuirati po principima distribucije recimo političkih letaka ili političke propagande. I to je umjetnost koju ne možete staviti na zid iznad svoje sofe, jer ona pokazuje recimo u kao jedan primjer, recimo u Hegedušićevim podravskim motivima, ona prikazuje radnika koji je pao sa skele, koji je bos, koji radi u užasno teškim uvjetima. S modernim dobom, pa s baletom, zapravo se ples afirmira kao jedna od umjetnosti, ne? E sada, mi živimo u postsocijalističkom društvu u kojem su zapravo dugo dominantne prakse bile folklor i balet. To su dvije disciplinarne prakse koje ono tjelesne prakse koje zapravo reprezentivaju to neko nacionalno tijelo, neko kolektivno nacionalno tijelo i imaju veze sa ideologijom tog kolektivnog nacionalnog identiteta. Još od 40-ih, 50-ih na ovamo javljaju se imena, ona probijaju kroz ovu nekakvu onu disciplinarnu, ornamentalnu onu praksu plesnu, koja destabiliziraju takve oblike ono, shvaćanja tijela i plesa, imaju više veze sa nekom idejom slobode, zajedništva, spontanosti u reakcijama tjelesnim i tako dalje. Problem naravno je što recimo te prakse kao što su kao što je bilo umjetnost Milane Brož nije institucionalizirana. Dakle, nije nigdje, ne postoji nigdje. Mislim, rađeni su projekti koji arhiviraju taj tip, taj oblik njen rad, njen oblik on umjetničke proizvodnje, međutim, ono to dalje ne prolazi kroz obrazovne sustave. Ne smijemo ni priskočiti period samo Drugog svjetskog rata kad imamo apsolutnu sinergiju, spajanje umjetnosti i revolucije. Dakle, imamo jedan ratni sukob, jednu vrlo zahtjevnu i kompleksnu borbu protiv fašizma, unutar koje kultura igra užasno važnu ulogu. Na posljedku imamo to rano posljeratno razdoblje, kada se sam sistem umjetnosti, institucije umjetnosti transformiraju u jednom socijalističkom ključu. U svim socijalističkim
zemljama kultura imala privilegirano mjesto iz čvrstog ideološkog zagovora koji je strukturne prirode, dakle stvaranje novog društva i novog privrednog sistema iziskuje stvaranje novog čovjeka. Da bi se stvario novi čovjek, potrebna je nova kultura. Kad god bi dolazili umjetnici sa zapada, otprilike iskazi su bili nevjerice i oduševljenja u kojim uvjetima je ovdje moguće raditi. Pritom su i oni previđali, kao i veliki dio i, nažalost, umjetnika koji su stasali u socijalizmu, da to nije rezultat njihove genijalnosti, njihove kreativne ideje koja je nastala ni iz čega, nego strukturnih uvjeta koji im omogućuju da rade slobodno, da se financiraju njihov rad, da je taj rad društveno distribuiran i da učenici ili stanari zadnjeg sela u Jugoslaviji imaju prilike svjedočiti modernističkoj skulpturi, modernističkom slikanju kao dijelu nečeg što je socijalistički projekt. Kad sam pisao ovu knjigu o partizanskoj umjetnosti, kako misliti partizansku umjetnost, mene je ovdje najviše zanimalo baš ovo. Ova partizanska umjetnost čini se baš kao egzemplaričan ovaj primjer jedne umjetnosti koja potpuno je stupila u službu jednoj ideji, jednog konkretnog revolucionarnog pokreta koji pravi plakate i tako. Ali nekako sam pokušao da pokažem da i u tom kontekstu, koji je jedan izuzetan kontekst, jedne revolucionarne situacije gdje ide sve na život i smrt i tako dalje, da upravo ovdje onaj najsnažnije djelovanje umjetnosti nije bilo u tome u čemu je ta umjetnost pristala na neku, kažemo, plakatizaciju i tako. Čak se nije to od nje tražilo, mislim, naravno, tražili su se i plakati, ali nije se tražilo da umjetnost postaje samo puko sredstvo agitacije, već je nekako najsnažniji politički mobilizacijski djelovala kad smo, ne znam, kod poezije, ona poezija koja je baš tematizirala neko nepodudaranje, neku menzurabilnost poezije i rata. Jedan primjer kad Kajuh, pesnik, on kaže, ne znam, sada ne bi smio pisati pesmi, treba bi samo, ali ipak ja nisam mogao da satrem ovu pesmu. I baš ova tenzija je ova koja je bila zaista više revolucionarna nego neka stupanje samo u službu pokretu. Mada je oba dvoje nekako bilo u interakciji. Treba naglasiti da je naravno taj revizionizam i antikomunizam i zapravo jedan hejt na socijalne politike, na socijalističke politike, pa na socijalističke kulturne politike toliko jak da je potpuno nestalo iz javnog diskursa zapravo jedna obična niz činjenica koji su vezane uz kulturnu politiku koja je dosta važna. To je činjenica da je većina galerijskih prostora, velika većina muzeja su zapravo osnovani u ranom posljeratnom razdoblju. Da ne govorim o kulturnim centrima koji su zamišljeni da postoje unutar svakog kvarta, ne bili se ljudi socijalizirali i družili, dakle, u toj nadgradnji nakon 8 sati rada, da imaju nešto što im je blizu kvartu. Dakle, jedna vrlo snažna ideja decentralizacije i prisutnosti kulture u svakodnevnom životu. Da ne govorimo o domovima kulture na selu, koji uopće više ne postoje. Dakle, svako selo i dan danas naravno ima svoj dom kulture koji je potpuno zatvoren, devastiran, u jako lošem stanju. Mislim, selo više, mislim, samo selo je devastirano. Mnogi su napustili selo, pa u tom smislu nije čudno. Revolucionarna umjetnost danas, s jedne strane, ono što često cinično i, nažalost, točno domeću mnogi kritičari ili teoretičari je, ne postoji revolucionarna umjetnost ako nema revolucionarnih društvenih snaga koje bi ona pratila. Dakle, vi možete imati revolucionarnu umjetnost u partizanima koji, ili u bilo kojoj socijalističkoj revoluciji koja pokušava svrgnuti kapitalistički poredak, i onda je ono što se unutar toga artikulira, bilo ono u estetičkom smislu konzervativno, u iskazu ili najprogresivnije ili najavangardnije, jest ono što se može smatrati revolucionarnom umjetnošću. To da će kulturno stvaralaštvo biti integralni dio prevratničkog projekta, kakav će biti neki nekapitalistički ili postkapitalistički društveni sistem, nužno treba i druge segmente, dakle, tog sistema
kao potporu, jer inače ostaje na gesti. Borba za autonomiju Zagrebačkog plesnog centra traje već sad skoro 15 godina, ja mi tako reći, ili zapravo ta neka intencija ili želja, potreba da suvremena plesna scena u Zagrebu, onda i šire u Hrvatskoj, zapravo dobije prostor, produkcijski prostor koji će služiti za prezentaciju i za distribuciju plesa i znanja o plesu, je zapravo neka stara priča sad već. Iako mi nismo uspjeli se izboriti za autonomiju plesa, zato što je Bandić, Milan Bandić postao gradonačelnik i on naprosto već prije ovako onako odlučio kako će se ZPC, ono, kako će on biti kao institucija, da će biti dio ZKM-a, zapravo sa donje strane je proizvelo jako puno političke subjektivacije. Mnoge plesačice koje se nisu bavile javnim djelovanjem su dobile glas, dobile artikulaciju, jasno su im da se razlučili nekakvi problemi djelovanja unutar ono, nekakvog društvenog polja u kojima proizvode umjetnost. Tako da, to je neka, za mene je to neki zalog za budućnost.